kada je ljeto i kada nam je svima onako nekako vruće, pa svi volimo pojesti nekakav fini, rasklađeni kolač i naravno za pripremiti takav kolač bilo bi dobro da se ne pali pećnica, da se ne izgrije dodatno stan. E i upravo zato danas ćemo napraviti ledeni kolač bez pečenja sa Oreo keksima. U ovom ćemo kolaču prije svega napraviti podlogu od mljevenih Oreo keksa i maslaca. Skuhat ćemo bijelu kremicu koju ćemo podijeliti na dva dijela, u jedan dio će ići i čokolada. Sve ćemo to lijepo složiti u slojevima, završiti sa dodatnim slojem slatkog vrhnja, rashladiti, potrebi staviti u zamrzivač kako bi postao potpuno ledeni, poslužiti i uživati u svakom zalogaju. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek bili na vrijeme obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo se mi baciti na pripremu ovog kolača, koja će biti prilično jednostavna i brza. Podlogu radimo. Imamo ovdje mljevene Oreo kekse, imamo maslac koji sam prethodno potpuno otopila. I to jednostavno samo pomiješamo. Znači, uz miješanje kuhačom ili pjenjačom, sve se lijepo spoji. Točne omjere sastojaka koje koristim u ovom receptu, kao i uvijek napisat ću vam dolje u opisu videa, pa si svakako provjerite. U biti ovu smjesu sada miješamo tako dugo dok ne postane baš, evo vidite, sami ovako mrvičasta, da se maslac lijepo ovako rasporedi oko svih ovih keksića. Čim smo povezali kekse i maslac, sve to lijepo ovako isipamo u lim za pečenje, u kalup okrugli za torte, bilo koju podlogu na kojoj ćete u biti rasladiti svoj kolač. Vidite da je rasipno još uvijek, poravnamo. I sada uz pomoću jedne žlice ili nekakvog pritiskivača, ne znam, to može biti i dno nekakve ravne čaše, ako baš tako hoćete, ispritiskamo cijelu ovu površinu kako bi ona postala onako fino kompaktna. Ovaj lim za pečenje u kojem ja radim je nekakve srednje veličine, 20 cm puta 37 cm, čisto da znate što se omjera tiče i visine kolača nakon što se bude rashladio i bude gotov. I ja sam ga prethodno malo premazala sa maslacem kako bi nakon hlađenja se lakše kolač vadio van. I sada kada smo natiskali svu ovu našu površinu, ostavimo, možemo u hladnjak, možemo na sobnu temperaturu, nebitno, stisnut će se ili treba nam tamo toliko vremena da napravimo našu bijelu kremicu. Krema za ovaj naš ledeni kolač radi se i od mlijeka i od slatkog vrhnja. Znači treba nam 500 ml mlijeka, 500 ml slatkog vrhnja. Svakako ću vam i za kremu napisati sastojke dolje, ali evo, čisto kad pričamo o tome da znate. Uglavnom pomiješamo i mlijeko i slatko vrhnje zajedno u jednoj posudi. Ovako. I dobro je to ovako lijepo promiješati da se te dvije guste tekućine lijepo spoje. Sada ćemo veći dio ove kombinacije mlijeka i slatkog vrhnja izliti u posudu u kojoj će se kremica kuhati, a jedan mali dio, pa otprilike nekakvih 200 ml, ostavit ćemo na stranu jer sa njim ćemo pomiješati ostatak. Ovo neka se zagrijava, mora nam potpuno zakuhati, a mi ćemo u ovo što nam je preostalo dodati šećer i nešto malo vanilin šećera, dodat ćemo oštro brašno, i dodat ćemo gustin. Od gustina će nam ova kremica biti baš onako fina, glatka i podatna. Znači miješamo pjenjačom sve vrijeme kako nam naravno ne bi se stvorile grudice unutra. Čim nam je ova tekućina zakuhala, jednostavno ulijemo ovo što smo promiješali i uz miješanje skuhamo. Ovo će biti prilično brzi proces, znači nešto slično kao kad kuhamo puding. Znači bitno je samo miješati kako se opet ne bi stvorile grudice. Evo ga, kremica se skuhala, vidite koliko to otprilike gusto mora biti. Sada je samo moramo rashladiti. A rashladit će se prije ako je prebacimo iz ove posude u kojoj se kuhala u nekakvu plastičnu posudu. I naravno hladimo je uz miješanje kako se gore ne bi stvorila ona korica. Možete hladiti kao i inače kreme kako se hlade, tako da pokrijete kremu sa onom protivnom folijom i ostavite tako da se ohladi. To je duži način i malo duže će vam trebati da se ona rashladi, nego ako hladite uz miješanje. Ali u svakom slučaju krema nam mora biti sobne temperature. Kada smo
smo kremicu lijepo ohladili, idemo mi to izvršiti. Znači, ovo vam je jedna jako fina krema sa mascarpone sirom. Osim što je odlično okusa onako mliječno od onog slatkog vrhnja koje smo dodali dok se kuhalo, mascarpone će učiniti da bude još onako bogatija, još više tog mliječnog okusa. Ma, jednostavno savršena. Znači, rasklađenoj kremici dodamo svu predviđenu količinu mascarpone sira i sada to lijepo mikserom spojimo tako da postane onako fina jedna jednolična krema. Prije toga uključimo mikser. I tako kad smo to lijepo spojili, dobili smo jednu prilično gustu kremicu. Htjela sam da takva krema bude, tako da kolaž možemo fino rezati da bude baš onako kompaktni. Sada tu kremicu podijeliti na dva jednaka dijela. Znači, pripremiti si još jednu posudu. Ovaj dio koji će nam ostati bijeli dio kreme, prebacimo u jednu. A u drugi dio dodamo otopljenu čokoladu. Znači, čokoladu prethodno otopimo ili u nekom malom lončiću uz lagano miješanje ili u mikrovalnoj pečnici. Sasvim nebitno, mora biti otopljena kako bismo je lakše spojili sa kremom. I sada umiksamo čokoladu i miksamo tako dugo dok ne postane baš onako fino, ravnomjerno svijetlo smeća. Preko ove podloge od Oreo keksa, koja se sada lijepo ovako stisla, stavimo prvo bijeli dio kremice. Stavljam prvo bijeli dio kreme, pa tek onda smeđi, čisto da onako bude ljepše, koloritnije. Znači, tamna podloga, pa bijela krema, pa ćemo na nju staviti smeđu kremu. Uglavnom, stavimo kremicu i ovako je, sa žlicom je razvučemo preko cijele površine, tako da bude ravnomjerno po cijeloj površini kolača. I preko bijele kremice rasporedimo ovaj smeđi dio i isto ga tako uz pomoću žlice razvučemo preko cijele površine. I evo ga, sa ovim zaglađivanjem ove smeđe kremice, mi smo u stvari gotovi sa pripremom našeg kolača. Znači, jako je jednostavno, jako brzo gotovo, ne treba vam pečnica za njega. Najduže traje ovo hlađenje kreme bijele koju skuhamo, ali evo uz mišanje i to ide nekako prilično brzo. Ovaj kolač sada moramo prvo ostaviti da se rashladi, s obzirom da je krema bila već rashlađena, on može odmah ići sad u hladnjak. U hladnjaku će mi stajati nekakva 2-3 sata, nakon toga gore stavi se slatko vrhnje, možemo posipati se još malo Oreo keksa, možemo naribati gore čokolade, a i ne moramo uopće ništa od toga. A ako hoćete da vam kolač bude baš onako ledeni, onda ga cijeloga stavimo u zamrzivač na jedno 2 sata još dodatno i onda se fino reže i bude fino, fino, stvarno hladno i rashlađeno kao pravi jedan sladoled. Ljudi dragi, ja se nadam da vam se ovaj kolač svidio, da ćete ga probati napraviti što prije. Pišite mi naravno u komentarima kako vam je uspjelo i budite u zreci peci neki sljedeći put. Voksima, vidimo se!